Nije vezano s tu temu, ali evo predsjednik Republike je poslao dopis premijeru vezano uz Vijeće za nacionalnu sigurnost oko situacije u Bosni i Hercegovini. Smatrate li da se Vijeće za nacionalnu sigurnost treba sastati oko toga i podržavate li najavu predsjednika Republike o blokadi ulaska Švedske i Finske u NATO dok se ne riješi to? A što se tiče vježače general Sačić, što se tiče najave predsjednika, smatramo da ovdje predsjednik Republike pobrkao lončiće. Nikakve veze nema eventualni ulazak Finske i Švedske u NATO savez sa izbornim zakonom u Bosni i Hercegovini. To treba jasno i glasno reći, radi se o neovisnim državama koje su duže neovisne od Republike Hrvatske i mislim da predsjednik Milanović se malo možda i zaigrao i misli da je neki bitan politički igrač na međunarodnoj sceni u smislu da će blokirati eventualni ulazak Švedske ili Finske u NATO savez. Niti on ima te ovlasti, niti će se njega tu pitati. Hrvatima u Bosni i Hercegovini treba pomoći, treba izmijeniti izborni zakon. On se nije uspio izmijeniti već 4 hrvatske vlade, otkako postoji taj problem, još otkad je i predsjednik Milanović bio premijer. I kada se još naslikavao sa Željkom Komšićem, taj se izborni zakon nije promijenio. Jedino što treba otvoreno i jasno reći da je mogućnost opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini je treći entitet. Zasebna federalna jedinica, jer sve ovo do sad je pokazalo da Hrvati jednostavno nestaju. Po svim pokazateljima, Hrvata trenutno imate oko 350.000 u Bosni i Hercegovini. Jedan malo veći grad, ništa više. Znači, pali smo za 60% u zadnjih 30 godina. I to je ujedno i rezultat ne samo rata u Bosni i Hercegovini, nažalost, i loše ponovno hrvatske diplomacije koja se nije uspjela izboriti za bolji položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Jedina opcija je opstanka, znači jedna zasebna federalna jedinica i samo na taj način će Hrvati uistinu biti ravnopravni. Nažalost, ovaj put je po nama krivi što se tiče uvjetovanja, jer jednostavno nećete moći, to nema veze jedno s drugim. Hrvatska mora imati jedinstvenu politiku prema Bosni i Hercegovini. Meni je drago da je po prvi put jučer i službeni političari u Bosni i Hercegovini hrvatskog naroda spominjali mogućnost eventualnog preustroja Bosne i Hercegovine, teritorijalnog preustroja, ali očekujemo da to uistinu kaže i službeni Zagreb. Jer službeni Zagreb do sada uvijek tu bio u rukavicama i nikad nije otvoreno rekao da Hrvati mogu opstati jedino unutar zasebne federalne jedinice.